ste odlični u humanoj akciji, ste osoba koja je uvijek na raspolaganju u ovakvim situacijama. Naravno, hvala i vama i hvala svima onima koji će podržati ovu akciju, zapravo koncert koji će se održati 3. septembra u Privrednoj areni u Zenici. Naravno, na taj način ćemo pomoći sad, ja sam uvijek imam običaj reći, zapravo na taj način pomažemo se. Se nikad ne zna ko će biti sljedeći, da će potrebna biti pomoć, a ovo je zaista najbolji način da se nekako sve to organizira i da nekako se djeluje sa jedne tačke, da se organizirano djeluje i da na taj način se uvijek ljudi mogu lakše obratiti nekome ili negdje kako bi bilo omogućeno adekvatnije liječenje. Zato sam tu i ne samo za ovu akciju, jer sam bila spremna pogotovo na teškim vremenima kad je bila zaista pomoć neophodno potrebna. Dakle, u svim sferama života situacija je jako nužna i zato smo tu, evo, smatram se dobrim čovjekom i kao svi vas i sve ostalo da ovaj projekat zaživi i da zapravo dobije ono što je svrha.